Nadasve velika i dragocjena obećanja. 10. lipnja. Jer naša neznatna nevolja, koja traje kratko, donosi nam još više obilovanja i vječni značaj slave. 2. Korinčanima 4, redak 17. Komentar. Iako izobilovanje i vječni značaj slave treba biti nasljedstvo svih iz izabranog Kristovog tijela koji sada sakupljaju blago na nebu, apostol jasno nagovješta ovdje da to blago može biti nadopunjeno posebnom revnošću i vjernošću pod naročitim kušnjama sadašnjeg vremena. Kada imamo na umu da što smo mu bliže u sadašnjim kušnjama i iskustvima i patnjama, bliže ćemo mu biti u budućnosti. To nam objašnjava značenje apostolovih riječi kada govori o svojim teškim kušnjama u gornjim riječima. Ponovno čitamo tekst. Jer naša neznatna nevolja koja traje kratko donosi nam još više obilovanja i vječni značaj slave. 2. Korinčanima 4, redak 17.